Na samom kraju emisije odlazimo u Njemačku, odlazimo u Düsseldorf ili još preciznije u zgradu parlamenta Sjeverne Rajne i Vestfalije. Tamo nas čeka naš kolega Srećko Matić sa Deutsche Welle. Srećko, dobro večer. Ono što nas zanima vezano za zbivanje u Njemačkoj jeste njemačka reakcija, odnosno njemačko pozicioniranje vezano za limitiranje maksimalnih cijena plina u Europi. Njemačka je tu napravila ozbiljan zaokret. Spekuliralo se da je ona bila ta koja je bila protiv puno više postavljenog maksimuma za cijene. Sada je odjednom podržala nešto što djeluje kao ipak malo ozbiljnija poruka Rusiji. Njemačka je doma koja je zapravo od samog početka cijele ove diskusije oko same ideje koja se pojavila oko limitiranja gornje cijene plina koja bi nabavljale zemlje Europske unije bila protiv limitiranja te cijene zajedno sa Nizozemskom, Austrijom i još nekim drugim članicama Europske unije. Njemačka logika je zapravo od samog početka bila jasna i dosljedna. Poruka je bila bolje i ikakav plin, pa taman i skupoj cijeni, nego bez plina. Njemačka je naime ovisna o plinu. Tu pjesmicu smo već naučili proteklih mjeseci, ne samo od 20 milijuna kućanstava koje se kriju na plin, već i naravno ta kompleksna, dijelom i kompletna njemačka zapravo industrija, pogotovo u sektoru kemijske i farmaceutske branše, njima treba jednostavno plin. A to znači bolje i plin po jako skupoj cijeni, ali da ga imaju, da mogu opsluživati građane, da mogu prebroditi zimu i da mogu naravno dalje nastaviti proizvoditi sve te skupe proizvode koje onda izvoze vani. Zbog toga su se oni protivili uvođenju limita iz jednostavne računice. Ako uvedemo limit, oni koji imaju plin otići će onima koji su spremni ponuditi veću cijenu. I zbog toga su na koncu se opirući ipak tražili što je moguće veću granicu naravno za taj limit kako bi bili spremni na tržištu platiti što veću cijenu, tako da oni koji imaju tu traženu robu ne bi otišli nekim drugima u Aziji recimo koji su spremni platiti i puno veću cijenu. Na kraju su ipak pristali. Zašto su pristali? To je zapravo ključna stvar u ovom cijelom kompleksnom aspektu tema koje se događaju posljednjih mjeseci. Zašto je Njemačka pristala, iako je ministar privrede Robert Habeck iz stranke Zelenih argumentirao do sadnjeg trena, čak i danas, nakon što su pristali ipak podržati tu odluku, argumentirao je protiv toga, govorio je to zapravo pogrešan potez. Zašto onda Njemačka pristaje na pogrešan potez? Zašto podržava pogrešnu politiku po njezinom mišljenju? Zašto pristaje na nešto za što smatra da je zapravo pogrešno? E tu je ključ cijele ove diskusije. Njemci kažu da pristaju kako bi očuvali jedinstvo Europske unije. Barem je to Domagoj priča koju oni žele prodati nama, građanima, promatračima, novinarima i slično. Ali čini mi se da se ipak tu krije jedan drugi razlog. A drugi razlog je zapravo ono u što su Njemci pod navodnicima uvalili Europsku uniju, a i sami sebe, u ovisnost o Rusiji. Oni su zapravo proteklih desetljeća, ako smatramo plin ili naftu političkom vrstom oružja, ako ćemo gledati stvari na taj način, onda su Njemci svojim uvaljivanjem, pojednostavljeno govoreći, u tu ovisnost o Rusiji, dali zapravo Rusima u ruke to oružje i rekli, evo, koristite ga kad vam bude odgovaralo, kako vam bude odgovaralo. I možda sada kako bi vratili barem jedan mali dio vjerodostojnosti, kako bi ipak možda rekli jedan mali mea culpa ili mea culpić, oni su ipak pristali na nešto što smatraju pogrešnim kako bi ipak podržali ideju koju zagovara većina članica Europske unije, iako su naravno svjesni da je to pogrešno, ali na drugoj strani tu istu kočnicu koju odbijaju na europskoj razini uveli su na domaćoj razini, to znači da će njemački građani od iduće godine moći računati sa povlaštenim cijenama i struje i plina, ali to je samo zato što se to Njemci jednostavno mogu priuštiti, za to ima novca. U sjeni ruske agresije iz koje je i izrasla ova rasprava o limitiranju cijene, promatralo se i još jednu aferu koja je potresla i Njemačku i svijet. Riječ je o razotkrivenom pokušaju državnog udara koji su željeli izvesti pripadnici i simpatizeri organizacije koja se naziva Reichsbürger. Što znamo o tome sada? Imali dodatnih ili konkretnijih informacija u odnosu na one kojima smo raspolagali u trenutku kada su tisuće policajaca provodile stotina uhićenja? Prošli tjedan smo već malo razmatrali te nove službene stvari do kojih se došlo. Međutim, ono što bi sada moglo doći je zapravo ono što je ključno u cijeloj toj stvari. Ministrica unutarnjih poslova Nancy Faeser najavljuje i nova uhićenja. Znači da se cijela stvar i dalje razvija.
da što njemački istražitelji dublje kopaju, očito pronalaze sve više i više materijala, doslovno materijala, to računam naravno i pronađeno oružje koje se nalazi u nekakvim magacinima, sve više informacija o tome kako je taj sustav koji je planirao državni udar u Njemačkoj bio organiziran i koliko je ljudi u njega bilo uključeno, a očito je bilo uključeno i puno više nego što je to izgledalo taj prvi dan sa tom masovnom akcijom, sa nekoliko tisuća policajaca, sa 25 uhićenja i sa brojkama od otprilike stotinjak ljudi koji su možda uključeni u tu jezgru, znači u sami organizacijski, nazovimo ga tako, odbor tog njihovog planiranog državnog udara. Ono što se sada posljednjih dana razvilo je da se fokus polako usmjerava sve više u smjeru stranke AFD. Jedna od uhićenih, naime bivša zastupnica AFD-a i donedavna sutkinja u Berlinu, iz ostalih stranaka u Bundestagu traže od AFD-a naravno da AFD položi račune, da stavi stvari na stol i da kaže konačno kakve veze njeguju sa desno ekstremističkim krugovima. Iz AFD-a naravno na te optužbe odgovaraju na svoj način, na taj način se proteklih dana Domagoj svodio uglavnom na to da ismijavaju ono što se dogodilo, da kažu da je to zapravo bio, kako su ga nazvali, puč na rolatoru, znači da su to nekakvi slapili starci koji ne samo da ne mogu napraviti državni udar, već da zapravo nisu sposobni napraviti ništa, nesposobni starci, neorganizirani starci koji su ipak okupili i bivše pripadnike Bundeswehra. Ono što je isto posebno u fokusu proteklih dana je njemačka borba generalno protiv ekstremizma, ne samo desnog, već protiv lijevog ekstremizma. Njemačka tradicionalno ima problem i sa lijevim i sa desnim ekstremizmom. Sa lijevim imala jako puno problema u 70. godinama sa ljevičarskim skupinama, RAF-om i slično, sa serijom egzekucija. Kasnije, uglavnom, u fokusu bio taj desni ekstremizam. Treba naravno reći da ima problema i sa lijevim i desnim ekstremistima, međutim, kako što smo rekli u jednom uključenju prije 15 dana, ako se ne varam, kada smo spominjali nekakve desno ekstremističke zločine poput egzekucije političara CDU-a u Kasselu, visoko rangiranog političara CDU-a Waltera Lübcka, kojeg je na njegovoj verandi ubio jedan ekstremni desničar, kada smo spominjali pokušaj atentata u sinagogi u Halleu, skoro masovno ubojstvo prilike desetak ljudi stranog porijekla u Hanau, koji je izveo također, kako se sumnja, jedan desni ekstremist. Ipak stvari treba staviti u nekakav kontekst. Na ovoj strani su lijevi ekstremisti, za koji čak i služba za zaštitu ustavnog poretka kaže da polako naginju sve ekstremnijim tendencijama, sve ekstremnijim akcijama. Kad stvari stavimo ipak u kontekst, treba reći naravno da su na jednoj strani lijevi ekstremisti oni koji se za sada, barem, osuđuje se naravno u Njemačkoj i to, blokira promet, lijepe se za ulicu ili bacaju nekakve tekućine na skupocjene umjetnine. Znači, to su ovi na lijevom dijelu spektra, međutim, ovi na desnom dijelu spektra hodaju, pojednostavljeno opet govoreći, ali da slika bude što jasnija i gledateljima, hodaju okolo s oružjem i ubijaju i političare. Kad si spomenuo suđenja, još jedno suđenje je u fokusu njemačke javnosti. Suđenje koje pokazuje još jednom na koji se način Njemačka nosi sa svojom prošlošću. Kažu neki, vjerojatno posljednje suđenje nekom nacistu, odnosno nacistkinji. Moguće, iako ne bih naravno sad to potpisao danas Domagoj, jer činjenica je da bez obzira na ovo suđenje koje je danas de facto okončano, našim okolišem, našim okruženjem još uvijek šeta jako puno bivših nacista, čak i onih koji su imali neke istaknutije ili manje istaknute uloge u tom nacističkom sustavu i koje ruka pravde vjerojatno nikada neće doseći. Konkretno se radi danas u suđenju u kojem je tajnica jednog bivšog konclogora Stutthof, tada mlada žena sa 18-19 godina, bila osuđena zapravo za saučešće u ubijanju više tisuća ljudi u tom KZ konclogoru Stutthof. Ubijeno je preko 60 tisuća ljudi i konkretno optužnica u ovom slučaju teretila za saučešćicu zapravo u 10 tisuća i još nešto malo više slučajeva ubojstva, odnosno egzekucija zatočenika tog logora. Danas stara žena, 97 godina, osuđena je na 2 godine uvjetno. Brojni komentari, brojne analize o njemačkom suočavanju s prošlošću. U inozemstvu se često voli govoriti kako je Njemačka uzor po tom primjeru, ne samo po pitanju suočavanja sa tom desno-ekstremističkom, nacističkom prošlošću, već pogotovo sa nasljeđem DDR, komunističke diktature na istoku Njemačke. Međutim, i ovaj slučaj danas pokazuje da zapravo i to suočavanje Njemačke sa tom nacističkom prošlošću baš i nije bilo tako idealno kako se to voli govoriti u inozemstvu. Naime, treba je podsjetiti isto i gledatelje da se Njemci zapravo sa nacističkim terorom doslovno nisu suočavali sve do konca
60. početka 70. godina prošlog stoljeća, kada su se i mladi pobunili protiv generacije svojih očeva, svojih djedova, i kada je ta cijela stvar zapravo pokrenuta. Treba podsjetiti naravno da je u godinama nakon Drugog svjetskog rata jako puno visoko rangiranih članova Hitlerove stranke NSDAP igralo odlučujuću ključnu ulogu i u novim strukturama demokratske zapadne Njemačke, recimo u Ministarstvu vanjskih poslova ili u Ministarstvu pravosuđa ili u pravosudnom sektoru, pa čak i neki ljudi koji su dogurali do ureda u kojem su sjedili tadašnji njemački kancelari. Znači, sve te stvari treba gledati u kontekstu. Njemci su jako puno napravili, pokazali su svijetu što se može napraviti. Ono što svakako treba kopirati od Njemaca je način na koji se danas ne tolerira zločine iz Drugog svjetskog rata, ne tolerira taj nacistički režim. U Njemačkoj, recimo, nema nikakvih dvostrukih konotacija Domagoj, za razliku od nekih drugih zemalja. Tako je, i to nas dovodi do svjetskog nogometnog prvenstva. Za sam kraj, ako možeš kratko, njemačke refleksije nakon završetka, nakon njemačkih pokušaja, najprije žestokih, onda blažih, za borbu za ljudska prava na tom natjecanju? U fokusu moram ipak priznati trenutno nakon svjetskog prvenstva i te blamaže koje su doživjeli njemački nogometni reprezentativci, budućnost Elfa i strah njemačke nogometne javnosti, njemačkog nogometnog saveza, da se ne blamira na domaćem prvenstvu Europe 2024. I sada je pokrenuto nekoliko radnih skupina koje treba jednostavno odlučiti što i kako dalje da se ne ponovi ova blamaža. Što se tiče ovog pitanja koji ti konkretno pitaš, i o tome se jako puno pričalo posljednjih tjedana u Njemačkoj, o tom recimo dvostrukom standardu, dvostrukom moralu Njemaca u odnosu prema Kataru, načinu na koji su se oni odnosili ne samo prema Kataru, već u pitanju ljudskih prava, odnosno pitanje kako je moguće na jednoj strani kritizirati Katar, a zbog radilišta, zbog stradanja migranata, na drugoj strani kupovati recimo tekući plin od Kataraca u idućih 15 godina, sklapati njima poslove i imati u njima naravno poslovne partnere. Tu ima jako puno kritika i u samoj Njemačkoj. Kolega Matijas Brügmann, novinar i autor, baš je prije nekoliko dana na njemačkom radiju Deutschlandfunk rekao da su Njemci itekako nemoralni ili amoralni, ili da imaju dvostruke standarde po tom pitanju, jer kaže on, zašto kritizirate Katar, vi Njemci, kad su Katarci zapravo u cijeloj toj regiji, u tom arapskom svijetu, zapravo napravili najviše reformi po pitanju radničkih prava, i da se na ovakav način, neprimjerenom, kaže on, nije rekao neopravdano, već rekao neprimjerenom, znači jako velikom dozom kritike, zapravo pokušava možda na neki način izvoriti nekakav kontraefekt i zapravo obeshrabriti Katarce u provođenju daljnjih reformi, kako bi oni zapravo bili uzor ili primjer recimo u arapskom svijetu, barem po pitanju tih ljudskih prava ili poštivanja prava manjina ili seksualnih manjina, gdje u ovom trenutku naravno nisu na istoj razini standarda koji postoje na zapadnoj, odnosno zapadnoj Europi. Srećko, mogli bi mi nas dvojica ovako još jako dugo, ali nažalost vrijeme nam je isteklo. Hvala na javljanju, ostavljamo te u tvojem praćenju unutarnjih političkih zbivanja u Sjevernoj Rajini, Vestfali. Srećko Matić, uživo iz tamošnjeg parlamenta.